Polaganjem cvijeća, učenjem fatihe i odavanjem počasti ubijenim sugrađanima na mjestu masakra u ulici Hakije Turajlića na Dobrinji, obilježena je 28. godišnjica od kada je agresorska granata usmrtila 14 građana Dobrinje, a 16 ranila. Prisutni su se prisjetili da je na tom mjestu prije 28 godina oko 60 naših građana sa kanisterima u rukama čekalo u redu da naspe vodu iz obližnjeg bunara. Tada je sa položaja Vojske Republike Srpske iz Nedžarića ispaljena granata koja je ubila 14, a ranila 16 naših građana, kojih se rodbina, prijatelji i komšije sa tugom i bolom sjećaju i ove godine. Da obilježimo 28. godišnjicu stradanja građanki i građana kantona Sarajevo, gdje je ubijeno 14, ranjeno 16 građana i građanki, da im odamo počast i još jednom pozovemo na sjećanje na sve stradale tokom agresije na Sarajevo i Bosnu i Hercegovini. Moramo se sjećati svih ubijenih i ranjenih građana grada Sarajeva i nikada ih ne smijemo zaboraviti. Sabihi Bajić su zločinci tog dana ubili majku i dvije sestre. Kazala je kako joj je bolno govoriti o gubitku najmilijih. Ovdje sam došla povodom 29. godišnjice sjećanja na stradanje ljudi koji su čekali u redu za vodu. Tog dana su mi poginule majka i dvije sestre, Mehonić Rahima, Mehonić Neđiba i Mehonić Sanada. A eto, lijepo je što se iz grada sjećaju pa obilježavaju ove događaje, da se ne zaboravi, da se pamti, a oni su u našim srcima sve vrijeme, svaki dan, a ne samo na jedan dan kad se svi sjećaju. Na mjestu stradanja okupile su se porodice, prijatelji i komšije ubijenih, delegacije općine i općinskog vijeća Novi grad Sarajevo, mjesne zajednice, Unije civilnih žrtava rata kantona Sarajevo i političkih partija.